Bagre Mohamed uglavnom voli većina stanovništva, a topao februar i mart, potom april, doveli su do preranog cvjetanja bagrema. Ubrzana vegetacija biljaka izmamila je pčele iz košnica, a ni pčele nisu dostigle potrebnu snagu za preranu pašu. Pčelari ističu da im ovo sve stvara dodatne probleme. S druge strane, žele i svojim kupcima ponuditi kvalitetan med. Građani kupuju med, ali kako kažu, samo na provjerenim mjestima. Koristi med, stvarno koristi. Ne koristi puno, nego ono, znaš kako je ono, kad se čovjek prehladi, onda tek počne koristiti, znači ono kad je došlo do grla, zaboravi za njega, vjerujte, ono u kući ima uvijek 4-5 kila meda, i najviše volim livatski med. A kupujem med, tu ima kolega i kupujem provjereno. Jer da vam pravo kažem, danas je teško kupiti med. Danas su 50% podvale, 50% je pravi med. Ma ne baš tako često, ali što uzmem, uzmem od poznatih prijatelja. Predsjednik udruženja pčelara Prva pčela Prijedor Đuro Kunić navodi da su februar i mart bili jako topli iznad prosjeka i pčela je rano krenula u razvoj. April je također bio topao, ali i kišovit, pa stoga pčele nisu mogle raditi kako treba. Bagre nam je ove godine, pa ja bih rekao, gotovo 25-6 dana prije krenuo sa cvatom. I samim tim je i prošao u većem dijelu je prošao u toj hladnoći, kiši, negdje zavisi od sad mjesta, lokacije, pčelinjaka, nadmorske visine i tako dalje. I krajnji rezultat prinosa bagrema je, po mojoj procjeni i mojim informacijama, svega oko 20 do 30% onoga što bi on mogao inače da da. Pčelari su imali problem i sa rojenjem pčela jer bagrem nije dao svoje, a samim tim je ugrožena i naredna paša. Sad slijedi, upravo sezona lipa kreće, kesten i tako dalje, sad zavisi od područja gdje ima. Pojedine kolege su nešto i vrcale tog bagremovog, odnosno cvjetnog i bagremovog meda, prinosi su mali 5, 6, 7 kg po društvu. Nadamo se da će nas lipa, kesten, kupina i ovo sa što slijedi. Malo je samim tim i priroda, ja bih rekao, se malo vratila se u neki svoj sklad kalendarski, temperature i ostalo, pa da će to bar popraviti sezonu, bar za još nekih 20% od inače prosječnog prihoda. Optimalan prinos meda je oko 20 kg meda po društvu i ukoliko ga imaju u tolikim količinama, pčelari smatraju da je godina bila dobra. Prošlu sezonu svi pamte po totalnom pobačaju ove paše za sve stacionarne pčelare, jer zbog loših vremenskih uslova bagrem nije medio. Kilogram domaćeg meda na Prijedorskoj pijaci košta 20 konvertibilnih maraka.